Hrvatsko srce za Crnu Goru. Naša zajednica mora biti odgovorna prema nama, ali prema našoj zajednici moramo mi biti odgovorni. Zato poručujem svim mladim pripadnicima Hrvatske zajednice u Crnoj Gori da svojim izlaskom na izbore pomognu da se glas i nas mladih Hrvata dostojno promoviše. 16. oktobra dajemo Hrvatsko srce za Crnu Goru. Hrvatsko srce za Crnu Goru. Ponosni smo na onu tradiciju koju afirmišemo i kulturu, upravo onu koju su nam naši djedovi ostavili. A mnogo toga dobrog su nam ostavili. Naš zadatak i cilj upravo da to sačuvamo, a jedino to možemo upravo kroz političko djelovanje i aktiviranjem što više mlađih u stranci. Hrvati i mi kao vaši politički predstavnici nikada nismo predstavljali problem Crne Gore. Naprotiv, afirmišući upravo osobenost, afirmisali smo i Crnu Goru i njenu sveukupnu različitost. I na koncu, zbog svega ovoga, s pravom očekujem vašu potporu i vaše glasove na predstojećim izborima, nikako drugačije nego upravo onako iz srca. Hvala vam. Hrvatsko srce za Crnu Goru. S ponosom ističemo da je Hrvatska građanska inicijativa, zahvaljujući našim predstavnicima u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti, uspjela da značajno unaprijedi i afirmira Hrvatsku nacionalnu zajednicu u Crnoj Gori. Istovremeno, kao autohtoni narod u Boki Kotorskoj i drugim dijelovima Crne Gore, afirmirali smo suživot i izgradnju građanske Crne Gore. Hrvatska građanska inicijativa je važan most suradnje između Crne Gore i Republike Hrvatske i raduje nas što je ta saradnja sve bolja i na visokom nivou. Očito da niko ne može dovoditi u sumnju lojalnost Hrvata u Crnoj Gori, jer ona je neupitna. Kao pripadnici hrvatskog naroda trebamo biti ponosni na to što jesmo, kao što smo i ponosni na to gdje smo. Pozivam sve Hrvate da shvate značaj ovih izbora, jer samo preko našeg legitimnog predstavnika u najvišim zakonodavnom domu imamo garanciju da će naša prava biti ostvarena, a naš identitet sačuvan. Hrvatsko srce za Crnu Goru. Svjesni ozbiljnosti aktualnog političkog trenutka za Hrvatsku građansku inicijativu, okrenuli smo se jačanju povjerenja naših glasača. U kontaktu s našim članovima, simpatizerima, s našim sugrađanima, ostvarili smo otvoren i konstruktivan dijalog temeljem koga smo i napisali naš izborni program za lokalne izbore u Kotoru. Naš program je okrenut realnim životnim problemima naših sugrađana i njihovom rješavanju. Provedba naših programa zahtijeva odgovorne ljude koji će sa svojim angažmanom doprinijeti ostvarenju postavljenih ciljeva. U Kotoru u programu okrenuti smo jačanju poduzetništva, koje znači otvaranje novih radnih mjesta, Luki Kotor, koja je privredni nosilac razvoja grada, rješavanju infrastrukturnih problema grada, kulturi za koju smatramo da nije dovoljno valorizovana u Kotoru, mladima koji su najveći potencijal Kotora, sportu koji je namijenjen svima i koji treba da je dostupan svima, ali u izgrađenim i obnovljenim sportskim dvoranama i sportskim terenima. Od vas, članova vaših obitelji, vaših prijatelja, tražimo vaše povjerenje da ostvarimo dobar rezultat na lokalnim izborima u Kotoru, a također i mandat na parlamentarnim izborima. Nalazimo se u zahtjevnom vremenu, ali dovoljno smo odvažni da uspješno odgovorimo svim izazovima. Moramo raditi kao jedna velika obitelj na dobrobit naše stranke, Hrvatske građanske inicijative. Podržite nas. Za bolji Kotor, HGI od srca. Hrvatsko srce za Crnu Goru.
trebalo je 2002. godine u predreferendumskoj Crnoj Gori u svojim programskim načelima zacrtati da se zalažemo za nezavisnu državu Crnu Goru. Nismo bili samo hrabri tada, bili smo hrabri i mnogo prije. 90. godina također smo iskazali svoju hrabrost. Kada je crnogorsko nacionalno biće bilo ugroženo, mi smo bili ti koji smo ga branili. Kad je ideja crnogorske nezavisnosti bila u manjini, mi smo bili dio te manjine i trpjeli smo s tom manjinom da bi prije 10 godina, Bogu hvala, ta manjina postala većina i danas... I danas Crna Gora živi svoju nezavisnost. No, hrabri smo i danas. Danas, kada u ovoj predizbornoj utakmici, iako najmanje politička stranka, ulazimo samostalno, bez koaliranja i kalkuliranja. Idemo se izmjeriti na političkom tržištu Crne Gore. No, mi nismo oni koji su zagledani u prošlost. Mi volimo svoju prošlost, jer ona nama nije problem, nego ponos i nadahnuće za sadašnjost i snagu u budućnosti. Mi smo vrlo konkretni i u sadašnjosti. S ponosom ovdje mogu reći da između mnogo ostvarenih uspjeha koje iza sebe ima Hrvatska građanska inicijativa, mi brinemo posebno o mladima. Imamo 11 stipendista koji već dugi niz godina stipendiramo iz sopstvenih sredstava. Ne znam, nisam upućen da li još neka stranka to prakticira. I ne samo to, imamo već 4 godine i školu engleskog jezika u Kotoru i Tivtu, koja je vrlo masovna. I odmah ću vam reći, niti znam ovih 11 studenata što su po svom nacionalnom ili vjerskom opredjeljenju, kao što ne prebrojavamo ni ove koji idu u školu engleskog jezika. 16. listopada za nas su važni izbori. Zbog čega su oni važni? Već smo čuli, i to ja vjerujem vi dobro znate, svi narodi moraju da imaju svog političkog predstavnika. Nas Hrvate ne može niko bolje zastupati nego mi Hrvati, sami sebe. Koliko god da nas drugi vole, ne mogu nas razumjeti kao što mi sami sebe možemo razumjeti. I odmah ću vam reći, nećemo mi pomoći Crnoj Gori ako postanemo nešto drugo. Ne, mi ćemo pomoći Crnoj Gori ako ostanemo to što jesmo. Hrvati svjesni svog identiteta u zajedništvu sa svim ostalim građanima. I zbog toga je bitno da 16. listopada damo svoje srce, kako naš slogan kaže, za Crnu Goru. Jer na taj način mi reprezentujemo Crnu Goru kao multikulturalnu i multinacionalnu zemlju koja poštiva prava svih ljudi. Predstavljamo je pred domaćom i stranom javnošću kao demokratsku zemlju. Zbog toga pomognite Crnoj Gori i 16. listopada zaokružite Hrvatsku građansku inicijativu. Želim da kažem, kada 16. listopada uđem u Crnogorsku skupštinu i budem vaš predstavnik, neću biti strogo predstavnik Hrvatske građanske inicijative i samo Hrvatskog nacionalnog korpusa u Crnoj Gori. Biću i predstavnik naše Boke i svih drugih građana. Ne zaboravite, mi smo stranka, jedina stranka koja svoj politički centar ima u Tivtu. Nemamo nigdje drugo. Imamo u Tivtu i Boki Kotorskoj. I zbog toga ja se ne libim da kažem da smo mi i bokeška stranka koja njeguje i bokeške vrijednosti. I ja ću biti glas Boke Kotorske u Crnogorskoj skupštini. Ovo je novi HGI, podmlađen HGI, pod vođstvom ljudi i iskustvom ljudi koji su ga stvarali i održali. I hvala im na tome. Na kraju, nemam vam što drugo reći, nego živjeli 16. listopada, vi dvojbe nemate, a ukoliko imate, samo poslušajte svoje srce. Pozdravljam vas od srca.
Hrvatsko srce za Crnu Goru.